Povodom skorih uskršnjih blagdana danas je u dječjem vrtiću Zeko održana priredba pod imenom Uskrs u vrtiću. Priredbu namijenjenu najmlađim polaznicima vrtića zajedno sa svojim tetama pripremili su njihovi prijatelji iz starijih odgojnih skupina. Osim priredbe, u holu vrtića postavljena je izložba radova polaznika likovne igraonice, ali i uskršnjih pisanica, djelo ruku svih odgojnih skupina. Jako mi se sviđa crtice, ali ja u kokošnicu još tako rane vidjela nisam. Naravno, nisam i crtice, kope, Sve uskrsno djeca ne budu i ne znam. Dobar dan, djeco. Možda bojo Lara ima lijepo. Hoću ne ljubi se, kad te ovo biće divno, poput pao Lara.